Novi bošnjački pokret će se istinski ponuditi istinski promjene, ne jalova kadrovska rješenja koja ne donose nikakve koristi, nego ćemo donositi odluke i zaključke u koje ćemo mi vjerovati da nam donose koristi i koji će konačno Bosnu i Hercegovinu učiniti otpornom zemljom na vanjske i unutarnje udare. Novi bošnjački pokret će biti novi izvor kreativnih ideja koje će unaprijediti stanje u državi i društvu. Mi ćemo biti pokretačka snaga svih pozitivnih promjena, snaga ujedinjenja bošnjačkog naroda da se uspješno organizuje, zaštiti i odbrani svoj nacionalni identitet i životni prostor. Dakle, radi se o sveobuhvatnom i sveopštijem pokretu svih struktura bošnjačkog naroda, kojega će krasiti prvenstveno čisti moral, učvršćen i proširen samo na istini. Novi bošnjački pokret će se historijski temeljiti na pozitivnim iskustvima, ali i prevazilaženju grešaka pokreta prethodnih koji su u posljednjih 200 godina predvodili Husein Kapetan Gradaščević, Mehmet Spaho i Alija Izetbegović. Naš cilj i namjera je da u novi bošnjački pokret okupimo sve poštene, sposobne, stručne, patriotski opredjeljene građane kako bi sačuvali daljnju disoluciju države Bosne i Hercegovine i marginalizaciju bošnjačkog naroda kao najmnogobrojnijeg naroda pred kojim je i velika odgovornost za očuvanje države Bosne i Hercegovine. Također ćemo se energično i adekvatno suprotstaviti svakom obliku ugrožavanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Nama su potrebne hrabre, odlučne, otvorene osobe koje će iznositi svoje mišljenje i boriti se za svoje mišljenje.